Dobar dan, hvaljen Isus i Marija, sve vas srdačno pozdravljam. Drago mi je što smo opet zajedno, drago mi je što naša obitelj raste, osobito kad čujem, neko mi se javlja iz Amerike, kaže, gledamo, mamre i drago nam je, evo, što navješćujete Božju riječ. Dragi moji, to nije samo moje, to je sve naše. Dakle, mi zajedno promatramo Božju riječ, zajedno sijemo zrnje, zajedno dozvoljavam Božjoj riječi da raste u nama i to je predivno, a ono raste poput automata. Danas ćemo se vratiti na Markovo evanđelje, dakle, tu smo stalno u Markovom evanđelju, na 4. glavu, 26. redak do 34. retka, kako bismo još jednom iznova osluškivali što je ta Božja riječ, osobito sada kada osluškujemo tu riječ negdje tamo u hladovini, ne znam, tvoje kuće, tvojih kutaka, negdje tvoje sobe, tvoje privatnosti, tvoje intime, ali isto tako, evo, u hladovini i ponajprije hladovini hrasta mamre. Često me ljudi pitaju, pa patera, što je to mamre? Mi smo to gledali nešto na brzak, ali što je to mamre? Mamre je hrast. Dakle, tu je došao Abraham prvi u kanansku zemlju i to je prvi, ajmo tako reći, oltar, pod navodnike stavljam, postavio i tu je slavio Jahvu, tu je slavio Boga. Evo, kasnije sklopio savez s Bogom, kasnije Bog, kad je on bio u hladovini mamre, dolazi mu Bog, a on je ni znao da je Bog mu došao. Evo, podario mu sina Izaka. Evo, vrlo jednostavno objašnjavam tu činjenicu što je mamre, a sada dozvolimo Božjem duhu kako bismo mogli zaroniti u Božju riječ, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, molimo te, otvori moje srce. Danas želim čuti Tvoju riječ i želim primiti Tvoju riječ i želim da me Tvoja riječ oslobodi. I brate i sestro, sad kaži, gdje trebaš to oslobođenje? Evo, na kojem području trebaš oslobođenje? I dozvoli Božjoj riječi da te danas dotakne, danas ćeš dobiti odgovor na to što tražiš. Poslušajmo riječ Markove evanđelje, 4. glava, 26. do 34. retka. I govoraše im, kraljestvo je Božje kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste, sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi plod, najprije stabiljku, onda klas i napokon puno zrnja na klasu. A čim plod dopusti, brže se on laća srpa i eto žetve. I govoraše, kako da prispodobimo kraljestvo nebesko ili u kojoj ga prispodobi iznesemo? Kao kad se gorošićino zrno posije u zemlju, manje od svega sjemenja na zemlji, jednoć posijano naraste i postane veće od svega povrća, pa potjera velike grane, te se pod sjenom njegovom gnjezde ptice nebeske. Božja riječ vrlo simpatična, vrlo opipljiva, želimo ući sada. Sveti Petar govori da bez Duha Svetoga ne možemo razumjeti riječ, zato što ljudi nisu sami po sebi govorili, nego Duh Sveti nadahnuo riječ, nadahnuo ljude riječju i onda oni su zapisali tu riječ. Evo, mi smo poslušni tom Duhu, mi smo poslušni učiteljstvu crkve, ulazimo, osluškujemo evanđelje. Dragi moji, gorušićino zrno, najmanje je na svijetu, to već smo čuli, još manje od makova zrnja, tako malo, a ipak puno toga sadrži u sebi. Ja mislim da svaka misao je poput gorušićina zrna. Ne vidiš tu misao, a ona tamo negdje se pojavljuje. To su različite misli. Netko će reći, pa tako gorušićino zrno, tako ništa, ali od toga ništa Bog čini velike stvari, veliko stablo. Prva stvar o kojoj sam već govorio u nekom prethodnom davno, dakle, našem nastavku, je činjenica. Tu ima jedna grčka riječ koja kaže automate. Ono raste automate. Niko ne zna kako raste, ono raste automate. Dakle, jedan automatizam se događa. Bog daje rast. To je djelovanje Duha Svetoga. Snaga automate. Tako ocrtavamo u biblijskom jeziku djelovanje Duha Svetoga. Ne mi, nego, evo, tako su zapisali autori Svetoga pisma. E sad, vraćamo se. Što nam je potrebno kako bismo shvatili ovaj tekst i snagu gorušićinog zrna? Potreba nam je vjera da to primijetimo. To sve o čemu sad malo prije sam rekao. Prva stvar koju, evo, na koju nas Isus poziva jest tražite najprije Božje kraljestvo i pravdu njegovu.
i sve drugo bit će vam dodano. Jeste čuli? Prvo Božje kraljestvo. Isusove su riječi istinite. Ako On tako govori, tako jest. Ako imamo kraljestvo Božje, onda imamo i sve drugo, dragi moji. Ako nije tako, ako si stalno mrzovoljan, nezahvalan, nesretan, znači da jednostavno ne tražiš Božje kraljestvo, da te nešto drugo zanima, da te nešto drugo obuhvaća tako da ne možeš živjeti na ovom svijetu. Isus nam kaže u Evanđelju kako ući u Božje kraljestvo. Znate što, ponekad imamo problema shvatiti Isusove prispodobe. Slažem se, iako su one toliko jednostavne, ali opet imamo taj problem. Zbunjuju nas metafore, znači te usporedbe, te neke ovako zamjenske riječi. No, Isus ih sve razvezuje tako da svatko bolje shvati. Samo u Božjoj riječi možemo shvatiti i prihvatiti što Isus želi reći. Ukoliko vjeruješ, sada On će ti pojasniti. Da, Isus sam će ti pojasniti u sili svoga duha. U prispodobi o gorušičinom zrnu, dvije su ključne riječi koje nam mogu pomoći shvatiti poruku o ulasku u Božje kraljestvo. Pazite, to su srp i gorušičino zrno, od kojeg se pravi senf. Da, točno, senf, dobro si čuo. I srp i senf. Malo taj srp nama onako nagnije nečem drugome, ali evo, senf je dosta prijazan i volimo. Pogledajmo slična biblijska mjesta kako bismo shvatili smisao srpa i tog najmanjeg gorušičinog zrna. Evo, na primjer, srp kod proroka Joela poprima oblik koplja i to je jedan poziv na junačku bitku u pokvarenom svijetu. Koplje se poistovjećuje s vojnikom koji je hrabar poput lava i brzi poput košute, a to ćemo isto iskoristiti. Evo, to je jedna slika kršćanina, to je tvoja slika, to je riječ koja tebe ocrtava i pokazuje ti ko i kako moraš biti i tko si ti zapravo, kršćanine. Koji si spreman i pripremaš se za Božje kraljestvo. Pogledajmo, kakvi smo mi to vojnici, kršćani? Često na godišnjem odmoru. Nije riječ o nasilju, nikako o buntovništvu, traženju parlamentarne većine. Jer to nije posve evanđelska slika kršćanstva. Slažem se s naukom crkve koji govori dakle, o društvu i tako dalje i o ulozi kršćana u cijelom svijetu. Ali evo, sad ćemo to staviti jer to nije naša tema. Moramo biti spremni za duhovnu bitku u ljubavi. Brate i sestro, prvo što zapitaj se sam sebe. Ne susjeda, ne pusti sad ženu, pusti muža ili djecu, nego sam sebe. Jesi li spreman za duhovnu bitku i to u ljubavi? Postoji li u tebi ta količina ljubavi s kojom ćeš se boriti? S ljubavlju, ništa drugo. Često ćemo biti odbačeni i neshvaćeni. Ali to se isto dogodilo Isusu i apostolima. Pazimo da ne učinimo krivi potez. Trebamo stoga osim srpa, senf, koji će ublažiti priču. Dok govori o gorušičinu zrnu, Isus govori u stvari o vjeri koja može i dudove premještati, kako čitamo u Lukinom evanđelju. Zamislite takvu vjeru, imaš takvu vjeru, kažeš dudu, on se iščupa. Eto, naravno, nije riječ o doslovnom čupanju drveća, jer ne znam, u Čempresi ili Unikom ili ne znam tko drugi, neka firma koja čisti po gradu ili čistoća ili ne znam gdje god bili. Dakle, evo, ne bi imali i posla više jer svi bismo počupali sva drveća u našim gradovima. Međutim, taj tekst trebamo malo drugačije pogledati. U knjizi o Makabejcima čitamo da su slonovi pogubili u bijesnilu izraelsku armiju jer su primili drogu izrađenu od duda. I to je prva knjiga Makabejcima, 6. glava. Što nam Isus govori? Isus nas dakle poučava da onaj tko ima vjeru može iščupati svoje bijesnilo,
strah, smušenost, namrgođenost. Ono što je upravo sada što te uništava, poput droge, pod kojom su bili ti slonovi koji su čopali tamo, evo, ne drveće nego ljude su ubijali, Izraelce. A to ti je upravo zapreka za vjeru. To tvoje bijesnilo, to tvoje namrgođenost, to tvoje nepraštanje, to tvoje ono, znaš, kad na ljevu nogu ustaneš. Evo, Isus kaže, iščupaj taj dud, i to brzo. Ako to ne učini, čovjek, ako ti to ne učiniš, možeš postati poput ludih slonova i tako skrenuti s evanđelskog puta. Gorušićino zrno nam je zrno potrebno da ne postanemo bijesni, nego da gledamo s vjerom, da gledamo upravo sada s tom ljubavlju, malo tog začina, malo tog senfa, sada, ta ljubav koja se razljeva na cijeli svijet i ponajprije na tvoje srce, ali ponajprije na tvoju obitelj, jer mislim da u obitelji najteže ljubit, voljeti drugoga. Aha. Gledajmo očima vjere da dobijemo duhovnu bitku, ali s ljubavlju. Zato nam je potrebno gorušićino zrno. Gledajmo očima vjere da postanemo kao košuta i lav, kao što sam malo prije spominjao. Djela apostolska opisuju kako je Petar oživio dobru ženu koja se zvala Tabita. Na grčkom Tabita znači košuta. Na latinskom košuta znači gracija, to znači milosna. I o tom nam govore djela apostolska. Svi su znali da je bila jako dobra i puna milosrđa. Darovala je haline, plašteve, siromasima, udovicama. Ona im je služila u poniznosti. Ljudi su jako voljeli, kaže Sveti Luka. Plašt znači slava, sjaj. Ona, dakle, ta košuta je ljude darovala po svojoj dobroti i sjajnošću ljubavi. To je prava slika kršćanina, to je tvoja slika. Jeste li takvi da ljudi nakon razgovora s vama izlaze blistavi, jer ste vi njima upravo poklonili taj plašt i sve se promijenilo u njihovom životu? Prikriti nečiju golotinju znači darovati sebe. Staviti sebe na raspolaganje potrebitima. Sada, ajmo, brzo još pogledajmo lava. Lav znači darovati sebe kao žrtvu. Hebrejski Ariel. Darujem sebe. Isus Krist je lav iz pokolenja Jude. To nije lav koji plaši mrska ljude oko sebe kad zariče svi bježimo. Nego onaj koji daje svoj život za druge. Lav iz Biblije je onaj koji zapreke svladava u ime Božije. To je taj lav. Iz kršćanskog lava koji daje sebe za žrtvu, Bog uvijek izvodi med koji veseli druge. Nemojte misliti da ja to izmišljam. Ne, to sve piše u Bibliji. Evo, taj med točno se dogodio u susretu Samsona i mladog lava. Nakon kad je Samson ubio lava, onda kad se vraćao, naišao na med, slatki med koji imao veliku snagu ozdravljanja. Dragi moji, po odlikama košute i lava ovaj se svijet može probuditi. Pogledajmo kako je s nama. Da bi gorušićino zrno postalo velikim stablom, mora biti ubačeno u blato i đubre, neko gnojivo. Ako se osjećaš odbačenim i misliš da je tvoj život u blatu i evo u đubretu, onda znaj da si na dobrom putu, da će tu biti plodova. I kada je najteže, znaj da je Isus već tu. Kada naraste takvo drvo u tvom životu, u tvom duhovnom životu, tada će to drvo izgrađeno na takvom tlu i u takvom džubretu donijeti hlad, sjenu drugima. Kamo je Petar prolazio, čitamo u djelima apostolskim, njegova je sjena ozdravljala druge ljude. Piše u djelima, dakle, peta glava. To je upravo takvo drvo. Tu dolaze ptice i gnjezde se. To je slika ljudi koji će poželjeti biti u tvojoj blizini, jer im ti donosiš Boga. No, to je slika potpunog ulaska Isusa Krista u život, u tvoj život. On koji je očeva riječ u tebi razbija šator, poput one ptice tamo na gnjezdu, jer je ista riječ grčka, razbijati šator. Jer želi stanovati s tobom, svojim miljenikom, s tobom, čovječe Boži. Ne možemo se sami spasiti, ući u kraljestvo Božje.
U otkrivenju čitamo o srpu koji trga grozdove. Grožđe bi zgnječeno u tijesku izvan grada, a njihov se sok razlio po zemlji. Sjetimo se, tko je Isus? Isus je trs, raspet izvan grada. Njegova je krv spasonosna. Po Isusu Kristu ulazimo u Božje kraljestvo. On sebe daruje u svakoj misi. Daruje sebe, daruje svoje tijelo, svoju krv, ti prima, živiš. Potpuno obraćenje bit će tada kada potpuno povjerujemo u Božju prisutnost u Euharistiji. Kad ti više ne bude dosadno pod misom, nego vjeruješ i čeznaš za Isusom. Nije važno tko ćemo biti u ovom svijetu, nego koliko dopuštamo da nas preplavi Božja ljubav, tako da drugi u nama mogu prepoznati Krista. Često imajmo pred očima gorušično zrno. U svojoj malenosti ono je simbol Božje veličine. Svako dobro vama želim i neka vas prati Božji blagoslov. Blagoslove vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.